Dani zahvalnosti za plodove zemlje, Dani kruha, obilježavaju se svake godine tijekom listopada. Obilježili su ih i najmlađi u dječjem vrtiću Kuća od kamena. Mi velika ustanova, imamo 5 kuća, kod nas ti dani traju 5 dana i radost je svaki dan neizmjerna. Vidjeli ste koliko se stvarno unutar obitelji, mame, bake, tetke, svi potruda, to izgleda veličanstveno, jer znaju da to nije samo evo pokazivanje vještina, već da je to uvijek radost dijeljenja i sa djecom u vrtićima, ali i djecom izvan vrtića. Mališani su dan prije obilježavanja manifestacije Dani kruha posjetili pekarnu Mišić, a što su tamo radili, sami su nam kazali. Se Filip Bevanda. Gledali smo kruh, jeli pise, jeli kolače. I... Zove se Karlo Rosić, 6 godina, a bili smo u pekari Mišić, jeli pice. Na naše pitanje kako se pravi kruh, mališani odgovaraju. Od brašna, soli, malo vode, mlake i tijesto. Pasac, voda, mlaka, malo soli. Kroz cijeli listopad tete u vrtićima s djecom se pripremaju za dane kruha. Pričamo s njima, razgovaramo, pa pričamo im priče koje su prilagođene za mjesec listopad, dane kruha, pjesmice, recitacije, onda s njima mjesimo, razgovaramo o brašnu, o kvasu, o soli. Onda s njima pečemo to što smo mjesili. Jedan dan smo mjesili ove uštipke, peksimete. Pa smo onako dali njima jedan dan samo tijesto da oni mjese, da se igraju. Pa smo ispekli to. U posjet vrtiću stigla je i udruga Naša djeca, koja se bavi djecom bez roditeljskog staranja. Jer cilj je odgojiti djecu za dobro, pokazati im da je smisao dana kruha nije samo još jedna manifestacija gdje bi se iskazivali tek tako rukotvorine i radovi, već da je evo simbolika svega toga puno dublja, odgojiti djecu za poštovanje, suživot, dijeljenje, evo i u dobru i zlu što kažu drugima. Mališani su uz molitvu, pjesmu, smijeh i simbolično blagovanje kruha zahvalili Bogu na svim plodovima i radostima kojima su tijekom godine bili podareni. Noće,